Pozdrav! Danas ću pokazati kako se čisti šipak, a vrlo jednostavno, našao sam to na internetu pa sam odlučio ponovo presnimiti. Donio sam stolicu, već namjeravam ovo sve očistiti. Evo uzmem jedan šipak, znači prvo potražimo tu gdje su izbočine i između njih zarežimo na nekih centimetar od mjesta gdje je bio cvijet ploda. Ovako dobro zarežemo. A lagano možemo proći onda nožem na ove među razmake. I ovaj gornji dio maknemo. I sada po ovim rubovima izbočenim zarežemo, tu je ovaj bijeli dio skroz do kraja. Slobodno zarežite nekih nekoliko milimetara. U principu ne bi trebao dolaziti sok, jer to je onda dokaz da povrijeđujete plod, ali još nisam uspio neki zrezati da to nisam napravio. Toga. I sada trebate samo taj dio odvojiti. Ovako, ovako, tako. Zaboravio sam ga ovdje još zarezati. Evo ga. Ovaj dio iznutra maknemo. I spremanje za serviranje. A za sljedeći ću ipak staviti pregaču, ripak. Nisam tako vješt, ne živim u Turskoj ili negdje, ali Dalmatinci itekako imaju s ovim iskustva.